trebalo bi svemu sudeći to biti puno brže ovaj put gotovo, jer se broj samo jedan list sa dva imena, tako da mi ćemo biti ovdje u blizini vjerovatno već od 6 tima. Evo, hvala vam svima na dolasku. Prošlu subotu imali smo prvi krug naših unutarstranačkih izbora i koristim još jednom i ovu priliku da svim svojim stranačkim kolegicama i kolegama zahvalim što su izašli na te izbore i pretežitom broju mi dali povjerenje. Međutim, naši unutarstranački izbori nisu gotovi. Zato pozivam sve SDP-ovke, sve SDP-ovce da u subotu na ove izbore izađu u što većem broju. Moramo pokazati da nas ima. Moramo pokazati da je SDP stranka koja je u Hrvatsku dva puta uvodila demokraciju, koja je Hrvatsku dva puta vadila iz krize, još uvijek jaka stranka. Moramo pokazati da nas ima. Zato izađite na izbore, pokažite koliko je SDP jak i koliko SDP još uvijek ima snage biti pobjednička stranka. A sa svoje strane koristim ovu priliku da se obvežem svim našim članicama i članovima koji su se osjetili obespravljenima, koji su se osjetili čak i izdanima od SDP-a, da ćemo već na prvoj sjednici glavnog odbora stranke promijeniti naša pravila i nikada se više neće dogoditi da 2/3 naših članica i članova ne mogu sudjelovati unutar stranačkim izbornim procesima. Ako se želimo zalagati u demokraciji i u društvu, a želimo, onda moramo početi od vlastitog praga i moramo u našoj stranci pokazati da je jedina prava i potpuna demokracija ona u kojoj svatko ima pravo sudjelovati, u kojoj svatko ima pravo glasati.